Psi koji najviše skaču su atletski, agilni i preskaču barijere od gotovo 3 metra. Koji su to psi? Prije nego krenemo s listom, poznam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja, te da pozoveš svoje prijatelje na društvenim mrežama da učine isto. Slijedi pregled top 10 pasmina pasa koje mogu najviše skočiti na svijetu. Na 10. mjestu nalazi se australski ovčar. Australski ovčari su jako aktivni i pametni psi koji zahtijevaju posao. Ako im ne osigurate posao, mogu postati jako destruktivni. Ali osim aktivnosti, oni su jako spretni psi te mogu skočiti jako visoko. Koliko? Australski ovčari mogu skočiti 1 m i 22 cm. Na 9. mjestu nalazi se američki staffordski terijer. Poznato je kako su američki staffordski terijeri atletski građeni psi, ali mogu li skočiti visoko? Kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, budući da se nalaze na ovoj ljestvici, mogu skočiti jako visoko. Američki staffordski terijeri mogu skočiti do 1,52 metara. Na 8. mjestu liste nalazi se Jack Russell Terrier. U genima Jack Russell Terriera je da su energični, aktivni i jako zabavni mali psi. Također oni su jako izdržljivi i odlični su za razne aktivnosti poput trčanja, planinarenja i ostalih koje zahtijevaju agilnost i brzinu. Također, osim aktivnosti koje zahtijevaju agilnost i trčanje, oni su odlični i za aktivnosti koje zahtijevaju skakanje. Jack Russell Terrieri mogu skočiti oko 1,52 metara, isto kao i Staffordi, ali su manji i upravo zato sam ih stavio na 8. mjesto ove ljestvice. Logično, zar ne? Na 7. mjestu nalazi se Weimarski ptičar. Veliki psi, Weimarski ptičari poznati su kao lovački psi, koji imaju izraženi lovački nagon i vole potrčati za životinjama. Čak i visoka ograda ponekad nije dovoljna da ih zaustavi. Naime, Weimarski ptičari mogu skočiti od 1,22 do čak 1,83 metara. Na 6. mjestu nalazi se njemački ovčar. Ako ste pogledali moje prethodne video zapise, znate da visoka inteligencija, poslušnost, predanost zadatku i nevjerojatna odanost čine njemačke ovčare idealnim kandidatima za K9 policijske pse. Manje poznato je da mogu i jako visoko skočiti. Koliko? Njemački ovčari mogu skočiti oko 1,83 metara. Na 5. mjestu liste pasmina pasa koje mogu skočiti najviše nalazi se mađarska vižua. Mađarske vižue su jako dobri psi koji se brzo povežu s vlasnikom, djecom i strancima. Ipak ovi psi su se koristili kao psi za lov i kao takvi posjeduju dobre atletske sposobnosti. Mađarske vižue zahtijevaju puno fizičke aktivnosti i uvijek žele biti u pokretu. S druge strane mogu skočiti od 1,52 do 1,85 metara. Na 4. mjestu liste pasmina pasa koje mogu skočiti najviše nalazi se Border Collie. Psi koji su definitivno ispunjeni energijom, izdržljivošću i odličnim atletskim sposobnostima su Border Collie. Oni također vole biti zaposleni ako nemaju posao koji zadovolji njihove i mentalne i fizičke potrebe poput čuvanja ovaca, tada su jako destruktivni. S druge strane, Border Collie su odlični za pseće sportove i obožavaju one gdje je potrebno skočiti visoko, a i mogu skočiti visoko. Ovi psi mogu skočiti do 1,9 metara. Sada slijede top 3 pasmine pasa koje mogu skočiti najviše na svijetu, spremni! Na 3. mjestu liste pasmina pasa koje mogu skočiti najviše nalazi se engleski hrt. Engleski hrtovi poznati su kao trkači psi, ali također oni posjeduju divan temperament, ljubazni su i nisu agresivni. Ipak imaju iznad prosječne fizičke sposobnosti, a to se odnosi i na visinu skoka. Engleski hrt pas može skočiti impresivnih 1,92 metara. Na 2. mjestu liste pasmine pasa koje mogu skočiti najviše nalazi se belgijski malinoa. Jedan od najaktivnijih, najizdržljivijih, najpametnijih i atletskih najboljih pasmina pasa je i belgijski malinoa. Upravo zato uopće ne čude činjenica da su jedni od najboljih policijskih i vojnih pasmina pasa na svijetu. Belgijski malinoa psi mogu skočiti nevjerojatnih 2,44 metara. I na 1. mjestu ljestvice pasmina pasa koje mogu skočiti najviše na svijetu nalazi se australski govedarski pas. Izuzetno pametni, energični i prije svega odani australski govedarski psi koriste se još i danas za čuvanje stada. Osim energičnosti, oni posjeduju i odlične atletske sposobnosti. A koliko visoko mogu skočiti? Prema ABC News Australia, australski govedarski pas imenom Bailey preskočio je barijeru od nevjerojatnih 2,95 metara. S ovom visinom od gotovo 3 metara dovela je svoju pasminu na 1. mjesto pasmina pasa koje mogu najviše skočiti.
Ako znaš za još neke pasmine koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!